Dobro večer, poštovane gledateljice i gledatelji. Dobrodošli u emisiju Pleter. Drago mi je što večeras mogu pozdraviti županicu Požeško-slavonske županije, Antoniju Jozić. Dobro večer i dobrodošli. Dobro večer, hvala vam na pozivu i naravno pozdrav vama, svima u studiju režiji, ali i svim vašim gledateljima. Vi ste političarka ko nije od nedavno u politici. Iza vas je naime već nekoliko desetljeća stranačkog djelovanja. Uspješno ste odradili i dva mandata kao gradonačelnica Pleternice. Sada ste i županica Požeško-slavonske županije. Iz svog dosadašnjeg političkog djelovanja na što ste najviše ponosni? Pa kad kažete ovako nekoliko desetljeća, onda si zapravo izgledam poprilično staro. Međutim, u politici sam aktivno, ako ćemo gledati od prve pozicije nekakve koje sam imala od 2005. godine kada sam postala članica, odnosno vijećnica u gradskom vijeću grada Pleternice. Nakon toga zamjenica jedan mandat, nakon toga dva mandata gradonačelnica. Evo sad voljom i svoje stranke koja me predložila, ali voljom građana, ponosna županica, ponosne Požeško-slavonske županije. Na što sam najponosnija? Teško je reći. Brojne su godine zapravo iza mene. Brojni su projekti i programi koje smo mi činili i koje radimo. Ali nekako sam onako kad gledate unazad, zapravo najponosnija na ljude s kojima sam surađivala, na tim koji sam ostavila u Pleternici, na tim koji izgrađujem sad u Požeško-slavonskoj županiji. Jer možete biti izvrstan lider, možete biti izvrstan političar, ali ako oko sebe nemate ljude koji su spremni raditi od 0 do 24 sata, ako nemate ljude koji su u mogućnosti sposobni provesti zapravo sve one vaše zamisli koje imate kao čelni čovjek grada, županije ili na bilo kojoj poziciji, zapravo onda teško možete to sve i ostvariti. I zapravo najponosnija sam zapravo na tih svojih 8 godina u Pleternici u mandatu 2013. do 2021. godine, jer smo kroz sve te godine stvarali jedan uistinu impresivan tim ljudi koji dan danas rade izvrsne projekte za grad Pleternicu i koji su, evo što sam i rekla, bili spremni odgovoriti svakom izazovu koji se pred njih postavio. Često su bili izloženi onim predrasudama nekakvih uhljeba, predrasudama da... To je zanimljivo. Što je zapravo s tim? Često neki valjda neupućeni ljudi unutar samih medija Republike Hrvatske govore joj, svi su uhljebi, oni ništa ne rade. Je li to istina? Pa gledajte, ja sam postala gradonačelnica u gradu Pleternici 2013. godine. U tom trenutku broj zaposlenih u gradu, ako ćemo ubrojati i mene i moga zamjenika, bilo je 8. Kada sam odlazila, bilo nas je 10. Znači, tu ne možemo pričati o nikakvim ljudima koji su zaposleni da bi sjedili u uredima, nego su to ljudi koji su iznjedrili sve one projekte na kojima smo radili i zbog kojih smo i ušli u top 10 gradova u Hrvatskoj po povlačenju sredstava Europske unije. I često sam se, evo, nekako su mi ta dva mandata koja sam provela u Pleternici poslužila i da na neki način tu stigmu uhljeba skinem s tih ljudi koji su tamo radili. I nekako vjerujem da sam u tome uspjela. Jer Pleternica se počela spominjati i u medijskom prostoru kao grad koji je uspješan, koji može, koji zna. I evo, mi smo se borili protiv toga na način da smo radili. A jesu li vas, na primjer, druge kolege iz drugih jedinica lokalne samouprave pitali za savjet? Ipak Pleternica je mala sredina, mali hrvatski gradić, ali postoji niz drugih gradova u Hrvatskoj koji su slične ili možda malo manje veće veličine po pitanju broja stanovnika od Pleternice, a nisu tako uspješni. Se raspituju drugi naravno, čelnici naravno. Kako biti takav? Svi oni čelnici koji su proaktivni, koji žele više bolje, neovisno o stranačkoj pripadnosti, uvijek su na neki način propitivali. Naravno da smo im i pitali neke druge za savjete koji su nama trebali. Isto tako vrlo rado dijelili savjete koje smo mi imali. A što se tiče mojih kolega općenito u okruženju Požeško-slavonske županije, tu je suradnja uvijek bila izvrsna. I danas je, bila je i onda i uvijek smo nekako na neki način imali tu pozitivnu natjecateljsku atmosferu. Da s dobrim projektima, dobrim programima pokažemo da uistinu lokalna samouprava može biti uspješna, učinkovita, da ona ne treba puno koštati i da zapravo može ostvariti sve ono što na neki način lokalni čelnik postavi kao svoj prvenstveno politički program kad ide na izbore, a onda naravno kad treba doći opet pred birače za 4 godine položiti račun, onda pričamo o tome što smo učinili 4 godine. Što bi to značilo zapravo, evo i po pitanju samih plaća, čuo sam od
dosta ljudi koji su vrhunski obrazovani ljudi i stručnjaci, da ne žele, na primjer, ići u jedinice lokalne samouprave jer plaće više nisu jednostavno dobre. Plaće su preniske, a i događa nam se to u Hrvatskoj, znači pogledamo Narodne novine, nemamo situaciju da se neki natječaji čak i ponavljaju jer nema zainteresiranih. Mislite li vi da je nužno upravo kroz ovakav konkretan rad, kao što ste vi radili evo i u Pleternici i u vašoj Požeško-slavonskoj županiji, zapravo ljudi na neki način honorirati i stimulirati za njihov rad? Ili je ovo sada trenutno ovako kako je po pitanju financijskog dijela za zaposlenike dovoljno? Gledajte, ono što se dogodilo u Hrvatskoj u posljednjih nekoliko godina vezano za plaće u javnom sektoru i plaće u privatnom sektoru je dobro za Hrvatsku. Jer nije logično da manje plaće imaju oni gospodarstvenici i njihovi djelatnici koji pune naše proračune od onih koji raspolažu s tim sredstvima koji su prikupljeni. I u posljednjih nekoliko godina to se je promijenilo. I mi sad u Hrvatskoj imamo situaciju u kojoj su značajno porasle plaće u privatnom sektoru i sad se događa ova situacija o kojoj vi spominjete, da naravno ljudi koji se natječu na nekakva radna mjesta gledaju gdje im je bolja plaća. Pa čak nekad odlučuju otići u privatni sektor bez obzira što on možda nije toliko, a to je opet percepcija, siguran kao javni sektor. Ali može se dobiti otkaz i u javnom sektoru? Ma naravno da se može dobiti otkaz na bilo kojem radnom mjestu ako ne radiš i ne ispunjavaš svoje radne zadatke i to bi tako trebalo biti. Stoga smatram da je ova situacija dobra. Ona je i normalna, evo reću, iskoristit ću tu riječ. Jer oni koji pune naše proračune, koji poduzetnici ostvaruju svoje poduzetničke ideje, naravno s ciljem stjecanja dobiti, ali da bi ostvarili svoju poduzetničku ideju moraju imati zaposlene ljude. Ti ljudi trebaju biti adekvatno plaćeni. U konačnici i kroz isplate njihovih plaća, mirovinsko, zdravstveno, osiguranje, porezi i prirezi koji se uplaćuju i što u državni proračun, što u lokalne i regionalne proračune. To su sredstva koja su nama na raspolaganju da bismo mi mogli plaćati plaće svojih djelatnika. Iz percepcije Požeško-slavonske županije, ja kad sam došla u županiju, mi smo bili jedna od 4 ili 5 županija koje su bile na onom maksimumu od 20% izdvajanja za plaće koje vi možete izdvojiti iz proračuna. Od izvornog proračuna? Od izvornog proračuna, dakle, kojim raspolažete. 20% može ići za plaće zaposlenih u lokalnoj ili regionalnoj samoupravi. Mi smo bili gotovo na tih 20%. I mi nismo mogli niti u jednom trenutku razmišljati o povećanju plaća. Znači, plaće su bile jednostavno takve kakve jesu, jer svako povećanje plaće bi značilo da mi probijamo zakonski okvir koji mi imamo. E sad se taj zakon promijenio i od 1.1. ove godine novi je okvir, dakle više nije tih 20%, sad je na 18%, ali se ne gledaju samo izvorni prihodi, gledaju se decentralizirana sredstva i neki drugi prihodi, tako da smo evo i mi sad sa 1.6. kao Požeško-slavonska županija pristupili na neki način i povećanju plaća naših djelatnika. Ja vjerujem da će oni... To moje pitanje zapravo nije bilo slučajno, bilo na neki način i uvod u sljedeće pitanje, jer vi ste naime i poznati kao osoba koja je pobjednica. To treba istaknuti, jer ipak dosta gledatelja nije upoznato sa tom činjenicom. Znači, vi ste i žena, i majka, i vrhunski obrazovana osoba, i političarka, uz to sve ste i baka. I čestitam vam na tome. Ali evo, vi ste 2 puta i pobijedili u prvom krugu za gradonačelnicu Pleternice. Pobijedili ste i u prvom krugu za županicu Požeško-slavonske županije. Koja je zapravo tajna vašeg uspjeha? I za taj uspjeh, sami ste već spomenuli odmah i na samom početku, da su ključni ljudi i vaš tim ljudi. Pa evo, možete li vi i dalje graditi tu pobjedničku priču ukoliko, na primjer, ti ljudi nisu zadovoljni, na primjer, sa nekakvim svojim primanjima, jer znamo da ipak ljudi traže novac za svoja znanja i vještine. Šta je razlog pobjede u prvom krugu na svim tim izborima koji su iza mene? Jednim dijelom činjenica da Hrvatska demokratska zajednica na području grada Pleternice ima kontinuitet od 1993. godine. Kod nas se nisu događale situacije da se mijenjaju političke stranke i onda je naravno daleko lakše funkcionirati, nastaviti raditi. Drugi razlog je taj što je Hrvatska demokratska zajednica u mom gradu, a u konačnici u mojoj županiji, pred građane izlazila prvo sa programom za sljedeće 4 godine, ali kad dođu izbori,
onda dolazite polagati račune tim ljudima, biračima i kažete im što ste od programa koji ste rekli da će, na kojemu ćete raditi, što ste ostvarili. Tako da jedan dio uspjeha na tim izborima proizlazi iz toga što smo mi pred naše građane išli sa realnim programima, ostvarivim programima i u konačnici programima koje smo ostvarili, na temelju tih ostvarenih tražili novo povjerenje za novi mandat. E sad, ovo što pričamo o kolektivu s kojim sam ja radila u Pleternici, Pleternica vam inače imala niske plaće. U odnosu na okruženje i cijelu Požeško-slavonsku županiju, imali smo niže plaće od plaća u susjednim općinama i gradovima. Ali evo, ja sam valjda imala tu sreću da sam uistinu radila s ljudima koji su bili motivirani. Nisu baš uvijek ljudi motivirani plaćom, jer... I radni uvjeti su isto tu. I radni uvjeti, ali nekad su ljudi motivirani i sa zapravo razmišljanjem da možete učiniti nešto bolje i drugačije. Jer teško da bi se danas netko odlučivao ići u politiku kad znamo, ne znam, da su plaće državnih tajnika nepromijenjene, ne znam, možda desetljeće, možda i dva desetljeća. Ako nemaš u sebi onaj nekakav osjećaj odgovornosti prema državi i jednostavno želje da s timom ljudi koji čine vladajuću garnituru možeš učiniti nešto bolje. Nekad tu ima i te neke emocije prema ovoj, da, mislite, svoje zapravo, zajednici. Ima ljudi koji vole državu, zemlju, svoju okolinu, lokal patrioti su i žele joj pomoći. Tako, i s tim sam ljudima ja radila u Pleternici. To su takvi ljudi, to je takav profil ljudi koji su uistinu željeli, vidjeli su da se može, vidjeli su prostor, vidjeli su kreativnost i došli su i rade u tom okruženju i zapravo za sebe ostavljaju nekakve rezultate. Naravno, opet ponavljam, plaće su rasle, plaće više nisu na razini onakve kakve su bile kad sam ja došla. Minimalne plaće su rasle, da. Pa samo minimalna plaća za 70% u posljednjih nekoliko godina. Da. Samo minimalna plaća. Prosječne plaće u Hrvatskoj za 51% u odnosu na 2019-20. Godinu. Ali mi često zapravo slušamo i taj nesrazmjer, naravno, u plaćama. Građani naši uvijek budu uznemireni. Joj, te prosječne plaće govore nam da su 1100, 1200 eura. Ponosi se pitaju, pa gdje su te tolike plaće kod nas? Naravno, tu se uglavnom ljudi iz istočnih dijelova Hrvatske, pa isto tako iz Zagore, pitaju. Pa u konačnici i Dalmacije, Istre, jer gdje god je nekakva manja sredina, često nisu zapravo takve plaće. I naravno, uz to sve zapravo po pitanju plaća imamo jedan vrlo loš trend koji se i dalje događa u Hrvatskoj, a to je da ste i vi kao županija iz istočne Hrvatske jedan od gubitaša po pitanju broja stanovnika. Kako vi na to gledate? Nismo jedan od. Znači, svih 20 županija, uključujući i grad Zagreb, ima manje stanovnika nego što je to imalo 2011. godine. Mi često u medijskom prostoru govorimo o nekim županijama koje su izgubile broj stanovnika, ali trebamo uzeti u obzir egzaktne pokazatelje, to je popis stanovništva i činjenicu u istinu da je cijela Hrvatska i nema županije koja bilježi plus. Sve su županije u minusu. Grad Zagreb naravno najmanje, on je negdje možda na razini 3%. Da li su ljudi iz Požeško-slavonske i Osječko-baranjske otišli u Zagreb pa smo im nadomjestili tu brojku? Ali nisu u plusu. Da. Dakle, nisu u plusu. To je problem cijele Hrvatske. To nije problem sad Osječko-baranjske, Brodsko-posavske, Požeško-slavonske. Naravno da će to biti veći problem u sredinama koje su više ruralne sredine u odnosu naravno na grad Zagreb koji je motor zamašnjak razvoja cijele Hrvatske. Ali, nažalost, situacija s kojom se svi zajedno trebamo suočiti jednim dijelom proizašla iz toga što smo članice Europske unije i što su granice otvorene. I što, evo, ja se sjećam i 2017. godine u mom gradu se jednostavno osjetilo da je manji broj građana vani. Ono, prošla je zima, došlo je proljeće, imali ste osjećaj kao da fali ljudi. To je bio najgori period. Nakon toga to se počelo sve smanjivati vezano za iseljavanje. Sad čak imate i pozitivne priče povratnika, ljudi koji su nekoliko godina proveli po Njemačkoj, po Irskoj, koji na tragu svih onih iskustava dobrih u poslovnom smislu se vraćaju u Hrvatsku i otvaraju svoje firme. Znači, mislim da se taj zapravo
trend iseljavanja iz Hrvatske na neki način smanjio ili se smanjuje? On se sigurno smanjio. Najgore je, ono, ja govorim opet iz svoje nekakve percepcije, ne sa brojkama, ali svoje percepcije 2017. nekako bila najkritičnija godina. Ali sad uistinu imate lijepe priče povratnika koje često nisu zastupljene u medijskom prostoru. I trebalo bi im dati više, više prostora. Jer neki ljudi odu, neki su otišli s ciljem da provedu nekoliko godina, da se vrate. Neki su otišli, naučili su nove stvari, postali su poduzetnici sad u Hrvatskoj. Ima tih primjera jako puno, o njima treba govoriti. Evo, a što drugi bi... problem, samo molim vas, znači drugi problem nije iseljavanje, drugi problem su negativna demografska kretanja. Rađa se sve manje djece, to je činjenica i tu sad treba vidjeti što je uzrok, da li starije stanovništvo ili jednostavno činjenica da se obitelji odlučuju ipak na puno, puno manje djece nego što je to nekad prije bilo. A što bi kao Požeško-slavonska županija uopće možete unutar zakonskih okvira učiniti, napraviti da bi se ili eventualno spriječilo dodatno raseljavanje ili eventualno, kao što ste i spomenuli, privukli ljudi iz hrvatske dijaspore koji su stekli nekakva znanja, vještine, a i kapital u inozemstvu i onda da ga dođu i da ga ulože, na primjer, u Požeško-slavonsku županiju? Pa ono što možemo činiti, to i činimo. Dakle, moj stav je samo jako gospodarstvo će na neki način pridonijeti tome da se mladi ljudi koji su otišli vrate, ovdje rade za veću plaću nego što je ona bila u trenutku kada su oni napuštali Hrvatsku, da oni izaberu Hrvatsku i zbog sigurnosti. Evo, nedavno je bio jedan članak, ne mogu se sad sjetiti točno gdje, ali u stranom jednom mediju je da je Hrvatska najsigurnija zemlja za šetnju noću. Da. Najsigurnija ne u Europskoj uniji nego na svijetu. Znači, pitanje sigurnosti, pitanje odgoja djece, pitanje jednostavno okruženja u kojem živite, u kojem stvarate, jer okruženje u kojem mi danas živimo ovdje u Slavoniji, od sigurnosti pa do jednostavno ovih nekih i slobodnog ispunjenog vremena i tako dalje, je zasigurno bolja kvaliteta nego što to si možda netko ko živi u Njemačkoj može i naše na neki tradicije način. To moramo spomenuti. Da, svakako. Kuhinja. Znači, i mentalitet i sve skupa. Znači, ono što možemo činiti je pokušati jačati to gospodarstvo. Pokušati, naravno, raditi sve one druge mjere i programe i projekte koji će pridonijeti tome da svako dijete ima mjesto u vrtiću, da naše osnovnoškolsko obrazovanje bude kvalitetno, da naše srednjoškolsko obrazovanje bude kvalitetno, da naša djeca imaju fakultete koje mogu pohađati, a nakon kojih će se moći zaposliti na tržištu rada i možda još više promovirati zapravo činjenicu da su se stvari u Hrvatskoj poprilično promijenile i po pitanju prosječnih plaća i po pitanju nekih drugih okvira koje su bitne mladom čovjeku i mladoj obitelji da živi na području ne samo istočne Hrvatske, nego i cijele Republike Hrvatske. Ali za sve to što ste vi naveli, uvijek treba imati dobru ideju. Ako imate dobru ideju, možete napraviti dobar projekt i naravno nadati se da se taj projekt uspješno i realizira. Ali evo, neki od onih projekata koji su meni zapali za oko je tržnica, multimedijalna dvorana, muzej Bečarca i to su samo neki od projekata koje ste vi uspješno realizirali u Pleternici. Jesu li to zapravo procesi putem kojih ste vi na nekim načinom sebi pomogli da u daljnjoj i skoroj budućnosti nastavite možda jače i intenzivnije djelovati kao županica, a i možda nešto novo opet od ideje do realizacije napraviti? Sve što u životu prođete na neki način škola i procesi koje sam prolazila i sa ovim projektima i koje prolazim danas su uvijek procesi na kojima čovjek uči, naravno ako želi učiti. Tako da i svi ti projekti koji su iza mene vezano za grad Pleternicu sigurno mogu pomoći tome da i projekti Požeško-slavonske županije budu kvalitetni, provedivi, učinkoviti i zapravo za dobrobit svih građana Požeško-slavonske županije. A koji su po pitanju vas trenutno vama onako najvažniji projekti koje vi sada možda provodite? Ili ne znam jeste ih možda i već aplicirali, imamo li nekakvu ekskluzivu što možda još evo ljudi nisu upoznati? Pa mi sad u ovom trenutku provodimo brojne projekte. Prvenstveno evo mogu govoriti o srednjoškolskom obrazovanju. To je projekt Regionalnog centra kompetentnosti Panonika, dakle izgradnja nove zgrade poljoprivredno-prehrambene škole u Požegi, uspostava Regionalnog centra kompetentnosti i rekonstrukcija naravno stare zgrade u kojima se
žele izraditi kurikulumi koji su bitni za poljoprivredu 21. Uh-huh. stoljeća i da ti kurikulumi nakon što naša djeca završe trogodišnje ili četverogodišnje obrazovanje u toj srednjoj strukovnoj školi, da oni budu konkurentni na tržištu, posebice u ovom dijelu koji se tiče poljoprivrede. Jer poljoprivreda je uistinu strateška grana cijelog istoka Hrvatske, ali poljoprivreda 21. stoljeća, ne poljoprivreda na način kako su... Što bi to značilo 21. Pa stoljeća? To bi značilo i dronovi u poljoprivredi, i digitalne tehnologije i svi oni, dakle, projekti i programi koji mogu pridonijeti boljoj zapravo i prinosima kultura, povećanje i povrtnih kultura, plastenika, staklenika, navodnjavanja i svega onog zapravo što evo nekim drugim državama uistinu dobro funkcionira. Evo, ja sam nedavno bila u Nizozemskoj. Mi znamo što je Nizozemska učinila uopće da bi spasila svoje zemljište. Oni imaju toliku proizvodnju pod staklenicima i plastenicima kakvu Hrvatska može sad samo u ovom trenutku sanjati, ali trebamo težiti. Hoćemo li mi i možemo li mi kroz takve regionalne centre izvrsnosti u konačnici koji će se, nadam se, i proširiti na druge županije ukoliko ih već nema, možemo li postati konkurentni upravo u poljoprivredi? Jer svjesni smo da su na neki način poljoprivreda onako bacila u drugi, treći, četvrti plan, da mladi bježe od poljoprivrede. Mislite li da ipak to je nekakva medijska priča, nagađanje, ili je to činjenica, istina? A ja neću reći da je medijska priča. Ja ću više reći da je to nekako uvriježeno mišljenje svih nas, da se poljoprivredom mladi ljudi ne bave. Podatak za moju Požeško-slavonsku županiju je takav da mi imamo, ja mislim, najveći postotni porast mladih poljoprivrednika u cijeloj Hrvatskoj. Što znači da su ili su preuzeli poslovanje OPG-a od svojih očeva ili su otvarali nova obiteljska poljoprivredna gospodarstva. Što znači da mladih ljudi u poljoprivredi ima. Možda se samo o njima opet ne govori dovoljno. Ima i mladih uspješnih poljoprivrednika. Naravno, tome zasigurno jako puno pomažu i sredstva koja su iz mjera ruralnog razvoja na raspolaganju našim poljoprivrednicima od mjere 6 do mjere 4 i svih drugih onih potpora koje oni mogu ostvariti kroz zajedničku poljoprivrednu politiku. Ali ja u poljoprivredu uistinu vjerujem, jer poljoprivreda na način kako to recimo rade u Izraelu ili na način kako rade u Nizozemskoj je ta poljoprivreda koja treba danas Hrvatskoj. Naravno, tu treba još puno ulaganja, ali ulaganje u znanje je vjerovatno ono najsnažnije koje se treba dogoditi, koje se događa u Hrvatskoj, jer ako učite nešto u školama i ako učite nešto na fakultetima, to je zasigurno puno kvalitetnije obrazovanje nego ono nekad kako se to sa djedova prenosilo na mlađe generacije. Tako da, evo... Puno je lakše. Danas postoji i literatura. Ali ipak često se u medijskom prostoru čuje istočna Hrvatska, ljudi se raseljavaju, manje se bave poljoprivredom. Pa evo i u konačnici u emisiji također koju vodim i uređujem kontakt, često neki gledatelji znaju nazvati iz drugih dijelova Hrvatske i onda kažu, joj pa znate, pa tu se kod vas niko više ne bavi, ne želi baviti s poljoprivredom, ne obrađuje se zemlja i tako dalje. Je li to istina, evo, na primjeru vaše županije, da se ne obrađuje zemlja? Pa ja mislim da ćete teško naći površine koje nisu obrađene na području Požeško-slavonske županije, naravno osim u nekim zapuštenim dijelovima gdje jednostavno je možda su imovinsko-pravni zaraslo. Pa ima svakakvih razloga, s tim da je moja županija, nažalost, županija koja nema velike table poljoprivrednih površina, kao što recimo ima Vukovarsko-srijemska županija. Imamo jedan dio koji je provedena komasacija, ovaj preostali dio su dosta usitnjene parcele, ali to opet jedan izazov s kojim se treba nositi i treba usmjeravati ljude da osim ratarstvom, koje je najvećim dijelom nešto s čim se ljudi bave u mojoj županiji, da se usmjeravaju i na povrtlarstvo, ali i voćarstvo. Voćarstvo je recimo u padu, ja mislim, na području cijele Slavonije i tu zapravo bi trebalo puno toga uložiti i mi na neki način, evo i kao županija, kad ste pitali koje projekte radimo, zapravo sad završavamo projektno-tehničku dokumentaciju i za regionalni distributivni centar po uzoru na ovaj ovdje vaš osječki. Planiramo se kandidirati na nacionalni plan oporavka i otpornosti i vjerujemo da ćemo u tome uspjeti. Ali prije nego što smo i radili tu projektno-tehničku dokumentaciju, radili smo evo posljednje 2 godine, ali i prije jako puno na tome da jačamo te naše poljoprivrednike, da ih motiviramo da se udružuju
jer samo udruženi su oni jaki za nastup na tržištu, a onda naravno kad budu imali i mogućnost da mogu skladištiti svoje proizvode, pa te proizvode prodavati po cijeni koja je bolja u odnosu na cijenu koja se danas nudi. Jel, evo, recimo, danas je berba višanja u mojoj županiji. I ta višnja u roku 24 ili najkasnije 48 sati mora biti spremljena. Naravno, ko ima voćnjak višanja, mora imati ugovorenog kupca. Naravno, danas u ovom trenutku svi beru višnju i naravno da je cijena zakon ponude potražnje. U konačnici i poljoprivrednik koji danas bere višnju razmišlja o tom da ju nema gdje skladištiti, prodaje je po cijeni koju može postići na tržištu. Da on ima liniju za iskoštavanje višnje i za brzo smrzavanje višnje, onda je sasvim drugačija situacija i on na tržištu za 3 mjeseca, 6 mjeseci ili za 2 mjeseca ima sasvim drugačiju startnu poziciju. Evo, to želimo promijeniti. Znači, u to naše hladnjači će biti i linija za višnju, i linije za jabuku i rashladne komore za povrće, tako da na neki način i udruživanjem naših poljoprivrednika želimo pridonijeti tome da oni zapravo diktiraju uvjete na tržištu po pitanju cijena, a ne oni koji od njih otkupljuju poljoprivredne proizvode. I koliko će vam tu onda biti presudni EU projekti, jer i vi kao gradonačelnica Pleternice ste bili među 10 najboljih, najjačih jedinica lokalne samouprave u Hrvatskoj po pitanju povlačenja tih sredstava iz europskih fondova. A možete li to postići u vremenu koje je pred vama i po pitanju same Požeško-slavonske županije? Ne, jel možemo, nego mi moramo, jer drugih izvora mi svojih nemamo. Proračun Požeško-slavonske županije, ako gledamo onaj izvorni vezano za porezne prihode i fiskalno izravnanje na koje mi imamo pravo i koje ostvarujemo, je na razini nekih 4,1 milijun eura. To nisu nikakva sredstva za jednu županiju koja ima gotovo 100 zaposlenih i koja u svojoj nadležnosti uistinu ima veliki broj zakonom propisanih obveza, u konačnici 31 proračunskog korisnika, bolnice, škole, domove umirovljenika. I mi nemamo druge mogućnosti nego oslanjati se na fondove Europske unije i zapravo sve ono što radimo i sve projekte koje planiramo i pripremamo, isključivo ih planiramo prijavljivati na fondove Europske unije i ostvarivati ta sredstva. Naravno da je to sporije nego kad imate svoja sredstva. Ja bi uistinu bila sretna da je meni proračun 300 miliona i da onda ja svake godine mogu odlučiti ove godine ćemo raditi, ne znam, zgradu Doma zdravlja u Lipiku, iduće godine ćemo raditi amfiteatar bivšeg atletskog stadiona u gradu Požegi, pa ćemo sljedeće godine raditi i završiti Zavod za hitnu medicinu koji je u izgradnji. Ali mi ta sredstva nemamo. Mi se moramo oslanjati na bespovratna sredstva, što naših ministarstava, a što naravno i fondova Europske unije i Nacionalnog plana oporavka i otpornosti. Ali obzirom, evo, na iskustva koja imam iz Pleternice, obzirom na razvojnu agenciju koju je osnivač Požeško-slavonska županija, vjerujem da u tome možemo biti itekako uspješni. Iako se često govorilo i govori se, oni su tamo u Slavoniji, Baranji i Srijemu siromašni, siromašni su, uvjerava se često to ljude. Naravno, ja evo, volim reći da to nije istina, da su to mnoge predrasude. Ali evo, kako se vi uspijevate boriti sa predrasudama kao političarka, prije svega koja ima veliko iskustvo, da se ovdje isplati ulagati, da se isplati graditi, da se isplati razmišljati o projektima? A jedino se protiv predrasuda možete boriti radom. I zapravo pokazivanjem i dokazivanjem da je moguće. I realizacijom svih programa projekata, privlačenjem investicije i investitora. To je jedini način protiv kojeg se možete boriti, kako se možete zapravo boriti protiv predrasuda. Ja se ne bi složila da je istok Hrvatske siromašan, ja bih rekla da je istok Hrvatske itekako bogat, posebno prirodnim potencijalom, ali s druge strane sa divnim, iskrenim i radišnim ljudima. I da obzirom i na zakonske izmjene koje je donijela Vlada Republike Hrvatske vezano za NUTS-2 regije, vezano za mogućnost koju će poduzetnici imati vezano za bespovratna sredstva, je istok Slavonije u daleko boljem položaju nego što je bio prije nekoliko godina kad smo kao NUTS-2 regija bili zapravo vezani sa Zagrebom. Pa onda poduzetnik koji odlučuje gdje će ulagati, ako uzme u obzir Zagreb, veliko tržište M-Rada i drugo tržište, dakle roba i usluga, odluči se za Zagreb jer potpora iz EU fondova mu je jednaka kao da se odlučio i za Osijek ili moju Pleternicu ili recimo Vukovar. Što nije pošteno, naravno. Što naravno nije pošteno i ta je nepravda ispravljena.
i sada smo dakle u dijelu Panonske Hrvatske. Naši poduzetnici koji se odluče investirati mogu ostvariti do 75% bespovratnih sredstava. I to je njima motiv da bi došli ovdje, da bi investirali, a opet s druge strane nama daje za pravo da se možemo nadati da će i naši sugrađani biti zaposleni, da će imati adekvatne plaće za rad za koji su angažirani. Jer tada bi se naravno izvorni proračun mogao povećati. Pa dobro, na stranu sada će se povećati izvorni proračun. U svakom slučaju treba težiti tome da se izvorni proračun povećava. Oni se i povećavaju jer ja kad sam bila gradonačelnica 13. godine u Pleternici, naš izvorni proračun je bio 6,5 miliona kuna. Kada sam odlazila zajedno s fiskalnim izravnanjem iznosio negdje oko 24 milijuna kuna. Znači, dogodilo se ne samo tim što smo mi dobro radili pa su porasli porezni prihodi, nego i izmjenama zakona o financiranju jedinica lokalne samouprave i zapravo činjenici da je vlada i ova država spoznala da jedinice lokalne samouprave i regionalne samouprave trebaju imati dostatna sredstva za zapravo podmirenje svih onih funkcija koje su nama dane u nadležnost. I onda evo jednim uistinu kvalitetnim zakonom iz 2018. godine su naši izvorni prihodi proračuna sa fiskalnim izravnanjem značajno rasli, jer ja u stvari uopće ne znam na koji način bi mi svi funkcionirali uz sve te fondove Europske unije koji su na raspolaganju, ali uz koje uvijek mora ići neko vaše sufinanciranje, mi vjerovatno ne bismo mogli toliko aplicirati i toliko zapravo realizirati projekata. Ali zanimljivo je to uz vas što vi također niste ona tipična političarka ili tipični političar. Vi imate iskustva i u realnom sektoru i što se tiče samoga poduzetništva. A trebaju li političari više voditi jedinice lokalne samouprave kao tvrtke koje će točno znati s čime raspolažu, koliko se mogu zadužiti i što trebaju planirati? Ili mi dalje ipak još nismo spremni za tako nešto? Ili ipak imate tu iskustva po pitanju poduzetništva i baš vas zato to i želim pitati? Pa ja sam drugi model osim tog modela nekakvog poduzetničkog nije ni mogao doći u obzir u mom gradu, obzirom na prihode koje smo mi imali i rashode koje smo imali. I zapravo činjenicu da vi kad ostvarujete neki rashod, tri puta okrenete tu jednu kunu razmišljajući je li ona pravilno uložena kuna ili danas euro. Radila sam uvijek na način da smo smanjivali rashode maksimalno koliko smo mogli i koliko je to zapravo moglo podnijeti činjenicu da mi ipak imamo određene odgovornosti i funkcije koje moramo ispoštivati. Vatrogastvo, Crveni križ, izdvajanje za dječje vrtiće, ustanove. Tako da je to bilo poprilično izazovno, ali ja vjerujem da to iskustvo iz poduzetništva, zapravo kad se vi borite na tržištu i natječete na tržištu s drugim poduzetnicima, je doprinijelo tome da ova želja da da što više zapravo sredstava mi u konkurenciji naravno s drugim gradovima i općinama na natječajima za europska sredstva ostvarimo za moj grad, a s druge strane ovo iskustvo da morate paziti na rashode koje imate i da ne možete samo tako olako ih rasipati je sigurno pridonijela tome da je grad Pleternica i rastao po poreznim prihodima i ostvarivao sve ove programe, projekte koje smo mi ostvarili. Nekim mojim kolegama je puno lakše, već sam spomenula, neki imaju daleko veće proračune pa je onda onako na neki način manje možda boli glava. Ja neću reći da je njima lakše u realizaciji, u politici i općenito u situaciju u kojoj se mi svakodnevno nalazimo. Dobro, oni imaju onda i više zaposlenika. Ali lakše u kontekstu da uistinu možete puno kvalitetnije planirati. Planirate za sljedeću godinu, mi ćemo ostvariti, ne znam, sportsku dvoranu. Ja ne mogu to tako planirati. Ja moram prvo pripremiti dokumentaciju, pa onda mora biti nekakav natječaj za financiranje iz fondova Europske unije. Onda se na taj natječaj trebamo prijaviti, trebamo proći na tom natječaju i onda trebamo tek pokrenuti cijelu proceduru oko javnih nabava, izvođenja radova i tako dalje. Tako da ja sam radila, dakle, ne samo 13. od 9. kad sam postala zamjenica gradonačelnika na način da sam uistinu postavljala grad kao jednu malu firmu koja mora ostvariti što bolji rezultat. U onom smislu neke učinkovitosti, ali u smislu da što manje zapravo stvorimo rashoda da ostvarimo to sve što smo se zacrtali. Ako je trenutačno vaš onda primarno najvažniji projekt? U županiji? Da. Jako puno je važnih projekata u županiji, ali ono što Požeško-slavonsku županiju na neki način
izolira od svih ostalih županija, pa uz Virovitičko-Podravsku, je da naš glavni grad županije nema dobru prometnu povezanost sa ostatkom Hrvatske. U prenesenom smislu riječi, od grada Požege do izlaza na autocestu vozite se lokalnom cestom. Nemamo niti kilometra brzih cesta. Sada se to se isto tiče i samoga grada Virovitice kao sjedišta Virovitičko-Podravske županije i evo ja se uistinu nadam da ćemo ove godine, Virovitičani su već proveli postupak nabave i izabrali izvođača radova i krenuli su radovi na izgradnji brze ceste, a ja se duboko nadam da će do kraja ove godine da će Hrvatske ceste raspisati natječaj za izvođača naše brze ceste od grada Požege prema izlazu na autocestu. I zapravo ta prometna povezanost je na neki način nešto što se ja uistinu nadam da će biti u ovom mandatu donekle ostvareno. Naravno da ne možemo u ovom trenutku pričati o tome da će cesta biti završena jer se radi o 16 km ceste sa tunelom u dužini od nekih gotovo 3 km i za realizaciju toga projekta treba vrijeme, ali bitno je da dobijemo građevinsku dozvolu i da idemo prema raspisivanju natječaja za izvođača radova. Znači, suradnja između vas i drugih jedinica lokalne samouprave, što u vašoj županiji, što šire, postoji? Možete Naravno. Surađivati? Kako ne? Kako ne? Suradnja je odlična. Ja sam sa svojim kolegama, neki su od njih već dugogodišnji i načelnici i gradonačelnici. Surađivala je u vrijeme dok sam bila gradonačelnica Pleternice. Sada sam sasvim u jednoj drugoj poziciji i zapravo bez te suradnje vi ne možete ništa. Mi jedni drugima uskačemo, pomažemo, lobiramo jedni drugima za projekte. Mi smo na neki način jedna zdrava konkurencija između sebe da ostvarimo sve ono što naši građani od nas zahtijevaju u 21. stoljeću. Od one komunalne infrastrukture koja je neophodna, kanalizacije, vodovoda, do zapravo infrastrukture naših poduzetničkih zona koje su itekako bitne da bi jačali ovo gospodarstvo o kojem smo pričali. Pa zapravo kroz cijelu emisiju se provlači tema gospodarstva kao zapravo najvažnija tema istoka Hrvatske, ali naravno svi ovi drugi ne manje važni projekti dječjih vrtića, osnovnih škola, obrazovanja i onog zapravo što je županija nadležna. Mi smo nadležni za obrazovanje, zdravstvo, socijalnu skrb. I dobili ste poslove državne uprave? Pa dobili smo poslove državne uprave. Evo, nadam se relativno brzo da ćemo dobiti i dijelom poslove upravljanja državnom imovinom, jer to je itekako važno za daljnji razvoj lokalne i regionalne samouprave, jer predmeti su brojni i te predmete u ovom trenutku rješava ministarstvo u Zagrebu koje će dio tih predmeta delegirati sada na županije i gradove sjedišta županija, tako da će ta procedura zapravo biti puno brža. Jer recimo kada imate situaciju da se trebate javiti na nekakav natječaj za europska sredstva, napravili sve, ste pripremili, svu dokumentaciju imate, ali nemate riješene imovinsko-pravne odnose. Vama treba suglasnost ministarstva za raspolaganje tom imovinom koja je u vlasništvu države, a ona zapravo je u naravi ili nekako igralište ili nekako školsko dvorište, zapravo u naravi je već u funkciji lokalne zajednice, ali je u vlasništvu Republike Hrvatske. I evo, ja se jako veselim tim poslovima koje će nam biti dodijeljeni i ubrzavanju svih tih procesa koji su jako bitni za moje kolege, načelnike i gradonačelnike. Drago mi je što ste to sve naveli i ne mogu opet ne spomenuti to, jer ipak u Pleteru se trudimo dovoditi goste koji su naravno profesionalci u svom djelokrugu rada. U politici i dalje ne vidimo dovoljan broj žena. Onoliki koliki bi taj broj žena trebao biti. Ali vi ste zasigurno jedan od najboljih primjera u Republici Hrvatskoj jedne uspješne žene. Uz to, evo što sam se ja isto bio iznenadio kada sam to prvi put čuo, majka četvero djece, uz to ste i baka. Koja je zapravo poruka vašeg političkog angažmana svim drugim, pa evo djevojkama koje će se možda uključiti jednoga dana u politiku, evo sada su možda u srednjoj školi, razmišljaju hoće li se učlaniti u nekakvu političku opciju, u nekakvu udrugu, raditi i tako dalje. Koja je zapravo poruka svim tim mladim djevojkama, mladim ženama koje su još možda i u srednjoj školi na fakultetu, što trebaju učiniti i je li to uistinu nemoguće uspjeti u Hrvatskoj ako ste žena, što često neki znaju reći? Ma nije nemoguće uspjeti u Hrvatskoj ako ste žena. Žene se trebaju samo odvažiti. Trebaju se odvažiti i trebaju zakoračiti.
I mislim da danas u Hrvatskoj imate uistinu brojne žene koje su uspješne žene, ne samo u politici, nego na svim drugim područjima znanosti, obrazovanja, kulture, športa. Uh-huh. I zapravo i politika i bilo koje drugo časno zanimanje koje obavljate uh-huh. u Republici Hrvatskoj uvijek zahtjeva odvažnosti, hrabrosti i jednostavno na neki način i tog dokazivanja da žene u Hrvatskoj danas mogu. Ja neću reći da smo mi na razini nekih drugih zapadnoevropskih zemalja po pitanju participacije žena u politici. Daleko smo još od toga, ali obzirom na primjere koje imamo oko nas, mislim da tim primjerima zapravo možemo najbolje pokazati. Evo, sami ste rekli, mladim djevojkama možda koje su ili u srednjoj školi ili upisuju fakultete, da ipak ove žene u Hrvatskoj na tim političkim funkcijama mogu biti uspješne, mogu biti uvažavane. Ja uistinu, evo, od 2005. kako sam došla u gradsko vijeće grada Pleternice do danas, ja nisam nikad niti u jednom trenutku od svojih muških kolega osjetila na nekakav način da ne pripadam tom jednostavno milje u tom okruženju. Ja to nisam doživjela. Možda neke to je možda, do sredine i do odgoja. Pa znate da kažu da je Slavonija dosta tradicionalna. Da. I onda bi to ovdje baš se i osjetilo ako već povezujemo to sa nekakvom konzervativnošću ili tradicionalnošću. Možda zapravo jednim dijelom proizlazi iz toga što sam ja dijete iz obrtničke obitelji. Dakle, moj otac, pokojni otac, bavio se obradom drva i zapravo neki moji prvi poduzetnički koraci su bili vezani za drvnu industriju koja je opet muška. Muška industrija. Pa možda jednim dijelom je to meni pripomoglo jednostavno da se ja nikad ne osjećam, ne znam, drugačije u muškom okruženju ili nekakvim muškim djelatnostima. Ne postoje muške i ženske, ali imate neke industrije u kojima je veći broj muškaraca, neke gdje je veći broj žena. Ja sam se uvijek osjećala dobro i stvarno evo podršku imala veliku svojih kolega što u Požeško-slavonskoj županiji, ali i na razini sad nacionalnoj. Zapravo ima nade da se nešto promijeni, ima nade i za sve one mlade ljude koji se žele baviti sa politikom, jer ipak svjesni smo činjenice da se često mlade ljude uvjerava. Ništa ne možeš promijeniti, ništa ne možeš napraviti bolje i tako dalje. Ali upravo zato evo i mi i vi sa svoje pozicije i same županice možete nešto mijenjati. Možete i morate mijenjati, jer znali su me često pitati u intervjuima zašto sam se odlučila uopće ući u politiku. Zato što sam htjela mijenjati stvari i zato što sam htjela sa ekipom koja je tada bila upravljala gradom Pleternicom, a opet na osnovu svih onih rezultata koji su oni imali iz prethodnih godina, pripomoć tome da se neke stvari u mom gradu, u mom selu, u mojoj županiji mijenjaju. Može se. Nisu zatvorena vrata. Opet kažem, treba odvažnosti, hrabrosti. Nekad treba naglas reći i svoje mišljenje, ne sakrivat se iza onog što mislite da bi netko očekivao od vas da kažete, nego jednostavno otvorenog srca ići. Evo, ja sam tako išla kroz cijeli svoj život, tu sam gdje jesam. Pa. I opet se vraćamo ono što je bitno u cijeloj priči, obrazovanje. Obrazovanje je ključ. Ključ svega. Na neki način evo i danas će zasigurno gledatelji nešto novo naučiti i to je na neki način obrazovanje, ali ipak evo zadržimo se na onom formalnom. Mi smo svjedoci evo upravo i sada i ovih dana da u Hrvatskoj mnogi pa i gradovi i manja mjesta ne mogu upisati u svoje vrtiće svu onu djecu čiji roditelji rade i moraju negdje upisati svoju djecu. Kako zapravo vi komentirate to da imamo situaciju da u današnjoj modernoj, razvijenoj Hrvatskoj mnoga djeca, radi se o tisućama djece, nema svoje mjesto u vrtiću. A manje nas je. Puno je razloga tome. Opet ću dati na primjeru svoga grada. Dakle, kad sam počela obnašati dužnost gradonačelnice grada Pleternice, mi smo imali jedan dječji vrtić, doduše danas imamo jedan, ali jedan dječji vrtić sa dvije odgojne skupine u kojoj je bilo upisano nekih 45 djece. Uh-huh. 2013. godine već je tad u tijeku bila izgradnja novog dječjeg vrtića sa 7 skupina. Prošli smo na nekakvom natječaju Ministarstva regionalnog razvoja, gradili smo to bespovratnim sredstvima. Građani su komentirali
pa i moji sugrađani, ali i iz okruženja, da što će Pleternici vrtić sa 140 djece kad nas ima sve manje i manje. Mi smo taj vrtić popunili negdje do 2017. godine, pa smo onda za 2 godine morali proširiti vrtić sa novih 5 skupina. Danas u Pleternici imate 260 djece upisane u dječji vrtić. U ovom trenutku gradonačelnica gradi još jedan novi vrtić koji je područni vrtić u jednom naselju prema gradu Požegi. To su 4 skupine i ima u planu graditi još jedan. Što opet se vraća na ono vaše pitanje. Manje se djece rađa, ali promijenio se stil života. Jer nekad su djecu čuvale bake, mame nisu radile, radili su samo očevi, majke su ostale s djecom kod kuće. Danas majke rade. Što opet znači? To znači da se i gospodarstvo ojačalo i da postoje radna mjesta na koje one apliciraju i na kojima su zaposlene. Znači, raslo nam je gospodarstvo. Broj radnih mjesta se mijenjao u našim sredinama. Promijenio se stil života. Danas više djecu ne čuvaju bake, susjede, nego djeca idu u vrtić zbog upravo između ostalog i činjenice da roditelji žele da djeca pohađaju vrtić, ali i druge činjenice da i bake rade duže. Nekad su bake išle u mirovinu sa 50 godina, 55. Danas žene idu u mirovinu sa 65 godina. Tako da, unatoč svim ovim investicijama koje smo mi imali na području moje županije, od gradova Pakraca, Lipika, grada Požege koji je izgradio sasvim jedan novi vrtić, a danas ima na listi čekanja 180 djece, do malih općina kao što je Jakšić koji je proširio vrtić, koji je otvorio područni vrtić u jednom naselju, općine Kaptol koja sad otvara područni vrtić, unatoč tome, mjesta još uvijek nedostaje i jako puno sredstava se upravo ulaže u infrastrukturu dječjih vrtića, posebice kroz Nacionalni plan oporavka i otpornosti, gdje su osigurana itekako značajna sredstva da bismo zapravo došli do situacije kada neće biti djece na listi čekanja. Ja se nadam da ćemo, evo, kad moj mandat bude završavao 2025. godine, moći razgovarati o tome da uistinu u Požeško-slavonskoj županiji ima toliki mali broj djece na listi čekanja koji na neki način može biti prihvatljiv za zajednicu. Ali evo, ipak dali smo stvarno dosta odgovora na pitanje koje muči mnoge u Hrvatskoj, jer mnogi se pitaju u Hrvatskoj pa kako to manje nas je, a više se odlazi u vrtiće. Ali evo, hvala na ovom prije svega vrlo, vrlo jasnom odgovoru. Ali naravno, nakon vrtića dolazi nam i osnovno školsko obrazovanje koje je obvezno. Kako vi gledate na općenito opremljenost naših osnovnoškolskih institucija, škola, može li se nešto još učiniti bolje, što bi trebali napraviti bolje da svoj toj djeci bude ugodnije, u konačnici da oni steknu sva znanja i vještine da uspješno upišu željenu srednju školu? Kad sam došla na mjesto županice u Požegi, onda sam obišla i naše osnovne škole koje imamo na području Požeško-slavonske županije i uistinu je tolika razlika od škole do škole vezana za te minimalne standarde, opremljenost, uređenost škola i zapravo osvijestila da ima toliko uspješnih osnovnih škola čiji su ravnatelji bili agilni, borili su se, svake godine su nešto novo investirali u škole. Naravno, oni daju inicijativu, mi smo ti koji odobravamo sredstva i određujemo sredstva gdje će se ulagati. A s druge strane imamo, nažalost, ja to moram reći, škola u kojima se uistinu dugi niz godina ništa značajno nije ulagalo. I sad je poprilično teška situacija u kojoj vi trebate vagati da li pomagati onima koji kasne, ili dalje na neki način pomoći onima koji su uistinu bili itekako aktivni. Jer ako sad prestanete ove aktivne na neki način pomagati i podupirati, oni će biti kažnjeni za svoju aktivnost da bi izjednačili sa ovima drugima koji nisu. Tu sad mi balansiramo. Neću reći da sam prezadovoljna stanjem, jer matične škole ok, ali mi imamo brojne područne škole po našim naseljima koje zahtijevaju značajnija ulaganja, koje će ići kroz programe energetske obnove. Inače, moja županija u prijašnjim mandatima obnovila zapravo energetski sve naše matične škole, dakle centralne škole po našim gradovima i općinama, jednim manjim dijelom i područne škole. Preostalo je, dakle, obnavljati te područne škole, preostalo je opremati. Ono u čem ja vidim sad jako veliku priliku je kroz Nacionalni plan oporavka i otpornosti, ali isto tako i kroz
operativni program konkurentnosti i kohezija. Osigurana su značajna sredstva za podizanje zapravo standarda u našim osnovnim školama, u konačnici i u srednjim školama. 2013. kad je Hrvatska ulazila u Europsku uniju, tad se završavalo ono programsko razdoblje do 13. pa smo onda krenulo je novo 14-20. U tom programskom razdoblju 14-20. uopće nisu bile planirana sredstva za razvoj osnovnoškolskog obrazovanja. Uopće. Znači, jedino što ste mogli sa školama raditi je ići na energetske obnove, a ova sredstva koja su potrebna za opremu, za namještaj, za... To ste se sami to smo morali se sami kroz decentralizirana sredstva i naravno naše izvorne prihode proračuna. Zapravo to onda svim županijama u Hrvatskoj otežalo ulaganje u osnovnoškolsko obrazovanje. Ali nam ovo sada sa Nacionalnim planom oporavka i otpornosti u kojem su izuzetno visoka sredstva baš upravo određena za ulaganja u osnovno i srednjoškolsko obrazovanje nam sad zapravo daje priliku da sve ono što nismo, da sad možemo zapravo postići. 5 škola od 11 osnovnih škola u Požeško-slavonskoj županiji prijavilo se na pilot projekt cjelodnevne škole. Tih 5 škola je poslalo sad već i troškovnike za opremu i mi sad čekamo odluku ministarstva vezano za financiranje zapravo tih nekih manjih zahvata u našim školama s kojima će se zapravo one i opremiti i pripremiti zapravo da od sljedeće školske godine, već od rujna, krenemo sa tim pilot projektom cjelodnevne škole. Na to sam izuzetno ponosna, to su značajna sredstva i naravno ono što mi radimo, pripremamo još brojne druge projekte vezane za druge škole. Ovo je 5 škola koje su već sad imale uvjete za jednosmjenski rad, ali imamo još preostalih 6 koje moramo značajnije proširiti jer su to škole koje su sada u 2 smjene jednostavno nemaju mogućnost zbog broja djece i razrednih odjeljenja nemaju mogućnost ići u jednu smjenu. Te će škole ići na dogradnje plus naravno izgradnje sportskih dvorana i zapravo 2027. godine kad taj program i to financiranje završi mi bismo uistinu trebali imati prekrasne škole, škole koje su škole 21. stoljeća, ne samo po pitanju opreme, interijera, nego i po pitanju kurikuluma koji su danas potrebni našoj djeci. Obrazovanje je bitno i uvijek volim to isticati, posebno ako će mladi jednoga dana, koji će nas možda i sada gledati u svoje bake, djedove, majke i očeve, to je slušati. Obrazovanje je bitno. Zbog obrazovanja će možda upravo neki od naših gledatelja možda jednoga dana biti župani, gradonačelnici, pa u konačnici i predsjednici Vlade Republike Hrvatske. Pa evo, kakvim ste vi odnosima s predsjednikom Vlade Republike Hrvatske? Izvrsnim. Ja vjerujem da su svi župani u izvrsnim odnosima s predsjednikom Vlade, neovisno o stranačkoj pripadnosti. Predsjednik Andrej Plenković je uveo zapravo u političko okruženje i jedan uistinu dobar pristup komunikacije sa lokalnom i regionalnom samoupravom. Mi s premijerom, svi župani s premijerom, minimalno 2 puta godišnje imamo sastanke na kojima razgovaramo o svim bitnim ključnim stvarima koji se tiču rada županija, redovni sastanci sa udrugom gradova, sa Hrvatskom zajednicom općina i to je na neki način nešto što zapravo otvara jednu veliku mogućnost suradnje. Ne samo meni kao članici Hrvatske demokratske zajednice kojoj pripada i predsjednik Vlade, ujedno i predsjednik Hrvatske demokratske zajednice, nego i svim ostalim županima koji nisu u plavom dresu kao mi. A imate li kontakte i suradnju sa predsjednikom Republike Hrvatske? Nemam. Ne, nemam kontakte i suradnju. Kako komentirate? Evo, to je zapravo česte te nesuglasice između predsjednika Republike Hrvatske i predsjednika Vlade Republike Hrvatske. A gledajte, teško je sad reći kako ja to komentiram. Ja mislim da je daleko važnije na koji način građani komentiraju sve ono što se u Hrvatskoj događa, na koji način oni vide sve ove pomake, poteze i Vlade Republike Hrvatske i svih napora, ne samo predsjednika Plenkovića, nego i svih nas koji na sve moguće načine pokušavamo ostvariti one rezultate za koje naši građani od nas očekuju. Ja sam uvijek za razgovor argumentima i za otvorenu komunikaciju, ali ako nekad imate situaciju u kojoj, a to predsjednik države često koristi, spušta na osobnu razinu, onda jednostavno u našem medijskom okruženju koje jedva čeka trenutak nekakvog sukoba, onda se događa ovo što se događa. Ali opet kažem, mislim da Andrej Plenković razgovara argumentima,
da iznosi podatke koji su mjerljivi, koji su pokazatelji napretka Hrvatske, da ne nabrajam sad od BDP-a do rasta prosječnih plaća, mirovina i svega onog što smo mi zapravo svjedočili posljednjih nekoliko godina. Lipak, sljedeće godine imamo poprilično veliku i jaku izbornu godinu. Znači, od onih parlamentarnih, europskih, predsjedničkih izbora. Kako se planirate uključiti? Što očekujete po pitanju samih nekakvih rezultata? Možda imate li vi možda nekakve informacije koje mi još nemamo što se događa? Jer ipak u sve ovo zašto i spominjemo, prvenstveno ove parlamentarne izbore, imamo i to prekrajanje izbornih jedinica. Pa evo, kako vi zapravo cjelokupno gledate i na dolazeće izbore, ali upravo i prekrajanje izbornih jedinica baš sada, neposredno pred izbore? Pa izborni zakon se morao promijeniti. Odlukom Ustavnog suda određeno je da se izbori mogu provesti jedino u situaciji kada imamo odstupanje po izbornim jedinicama plus minus 5%. Uh-huh. I to je u konačnici i Vlada Republike Hrvatske, u konačnici ide na Sabor, prijedlog zakona kojim se zapravo mijenja samo izborne jedinice. Uh-huh. Ništa drugo, dakle u ovom procesu mijenja se samo jedan zakon da bi se zapravo uskladili sa odlukom Ustavnog suda i da izbori koji će biti sljedeće godine, parlamentarni izbori, budu ustavni izbori. Osobno, što se tiče moje pete izborne jedinice koja obuhvaća Vukovarsko-srijemsku, Brodsko-posavsku, Požeško-slavonsku, do sada je tako obuhvaćala. Mi smo se proširili na dio sada Sisačko-moslavačke županije, dakle sredine koje ja dobro poznajem, načelnike, gradonačelnike i općenito političku situaciju koju ja dobro poznajem tamo. Ja sam zadovoljna na način kako je... Vi niste zapravo ništa izgubili, vi ste znači dobili... Pa zapravo najveći broj županija, dakle po izbornim jedinicama, ostao je u onim okvirima. Neke su se proširile, neke su se malo smanjile. Recimo Splitsko-dalmatinska i dolje, jedan dio su oni izgubili. Uh-huh. Kao što je izgubila i Sisačko-moslavačka, ako gledamo iz njihove perspektive, pripojeni su, dakle, peto izbornoj, odnosno da, naslonjeni na Požeško-slavonsku županiju. Ja mislim da je ovo dobro rješenje i da je to ono rješenje koje je Ustavni sud očekivao zapravo da se dogodi, uz napomenu dakle da se radi o odstupanjima, čini mi se, plus minus 2,5%. Dakle, nije ni blizu onih 5%, što znači da nekoliko izbornih ciklusa koji su ispred nas mogu ostati u okvirima ovakvih izbornih jedinica kakve jesu, na način da se bira 14 zastupnika iz svake izborne jedinice kao što se to biralo i do sada, i da zapravo naši građani nemaju neke velike promjene godinu dana pred, uh-huh, pred izbore. A očekujete li dinamičnu kampanju? Kampanja je već, nekako mi se čini, ako gledamo medijski kampanja, prostor i nekakve nastupe, evo i u mojoj županiji, pomalo već se ona zahuktava. Očekujem, uvijek je svaka kampanja je dinamična. Pitali ste me hoću li sudjelovati. Naravno da hoću. Ja sam i predsjednica županijske organizacije HDZ-a Požeško-slavonske županije. Ja sam i članica predsjedništva HDZ-a i sudjelovala sam aktivno u svim izborima, zapravo od nekog mog... Ako se ne varam, od 94. godine. Od 94. sam član, ali da, zapravo nekako aktivno negdje od 2001. čini mi se, ili druge, kad smo osnovali Mladež HDZ-a na području moga grada, pa od tih nekakvih trenutaka sam zapravo uvijek aktivna u svim... Mislite u ono vrijeme kada nije bilo popularno biti HDZ-ovac? To je 2001. godine baš i nije bilo popularno, koliko se sjećam. Popularno ili ne, ja se nikad nisam sramila Hrvatske demokratske zajednice i uvijek ću isticati da sam ponosni član HDZ-a. Sudjelovati u izborima hoću, opet aktivno, kažem, kao i dužnosnica stranačka od koje se to u konačnici očekuje. U konačnici, obzirom na funkcije koje ja imam u Hrvatskoj demokratskoj zajednici. Znači imate zapravo jednu nacionalnu komponentu, ali evo da ipak završimo, evo približamo se i kraju naše večerašnje emisije. Čemu se mogu nadati u skoroj budućnosti svi žitelji u vašoj županiji, a možda i šire? Pa mi ćemo i dalje jednako angažirano nastaviti provoditi sve ove projekte koje smo započeli i od, dakle, naše RCK Panonike do našeg coworking centra Panora, do završetka izgradnje zgrade Zavoda za hitnu medicinu. U planu nam je izgradnja nove zgrade Doma zdravlja u Lipiku. U planu su, evo, brojne investicije o kojima sam pričala vezano za osnovno školsko obrazovanje, sportske dvorane uz škole koje danas, nažalost, nemaju sportske dvorane.
strane. A ono isto, to je sad recimo sve što je u nadležnosti županije, ali ono isto što građani mogu očekivati da ću se jednako zalagati i za sve one projekte koji nisu u nadležnosti županije, koje su u nadležnosti i Vlade Republike Hrvatske, Hrvatskih cesta, Hrvatskih voda, ali naravno i ove koji su u nadležnosti općina i gradova, jer svi zajedno zapravo mi stvaramo jedno dobro okruženje u Požeško-slavonskoj županiji i za gospodarstvo i zapravo ostanak mladih i za jedno prostor ugodnog življenja. Tako da evo i dalje je angažirano i po pitanju prometne povezanosti, po pitanju zaštite od bujičnog djelovanja voda koje mi nažalost imamo, po pitanju rekonstrukcije državnih cesta koje su opet u nadležnosti Hrvatskih cesta, ali evo pomoći svima ovim mojim kolegama s kojima uistinu izuzetno surađujem, načelnicima i gradonačelnicima u njihovim projektima, prvenstveno vezano uz dječje vrtiće i dakle sve ono drugo za što su oni nadležni, komunalnu infrastrukturu, vodoopskrbu, odvodnju, uređaje za pročišćavanje otpadnih voda, nogostupe, biciklističke staze itd. I naravno, želimo vam svu sreću u vašem daljem radu. Poštovane i drage gledateljice i gledatelji, evo došli smo do kraja naše večerašnje emisije. Zahvaljujem se i županici Požeško-slavonske županije što je večeras bila s nama. Nadam se da smo svi nešto novo naučili. A mi se vidimo, gledamo i slušamo naravno i sljedeći petak u 20 sati. Laku noć.